Važeća odluka o privremenoj regulaciji saobraćaja ulicama u kojima je saobraćaj zabranjen, odnosno pješačkim ulicama među koje se ubraja i Fejićeva, donesena je početkom 2016. godine. Ovom odlukom predviđen je ulazak vozilima stanara, dostavnim vozilima, odnosno onima sa odobrenjem za ulazak. Vremenski periodi ulaska u ove ulice su od 23 sata do 8 sati, te od 15 pa do 17 sati. Obzirno da se radi o pješačkoj zoni, a u 2015. godini prema našim informacijama, znači u pješačkoj zoni imali smo 4 saobraćajne nezgode, što je nerazumljivo. Teško je prihvatiti nekakve prijedloge da se kreću u toku čitavog dana vozila, bez obzira čija, stanara ili dostavnih vozila, jer ako imamo pješačku zonu i roditelje, a da ne kažem majku ili oca koji vode dijete i uđu u pješačku zonu, oni misle da nema tamo vozila, a ako dozvolimo kretanje vozila i stanarima koji prema našim procjenama ima oko 160 sa vozilima, nije isključeno svake minute da mi nemamo vozilo u Fejićevoj. Stanari Fejićeve ulice iznijeli su svoje stavove i mišljenja o trenutnoj situaciji sa saobraćajem u ovoj ulici. Mišljenja su različita. Sve one zahtjeve građana koji budu objektivno prihvatljivi, mi ćemo pokušati staviti u odluku o režimima koji će vrijediti za Fejićevu ulicu, istakao je gradonačelnik Mostara. Jedan od gorućih problema koji su stanari spomenuli pored saobraćaja je i problem prosjačenja u ovoj ulici. Mi smo u gradu Mostaru, kao što je poznato, riješili domicilne Rome i mislim da oni nisu problem, ali definitivno imamo veliku najezdu Roma sa strane koji pokušavaju doći u Mostar i na bilo kakav način prosjačiti, praviti ovdje određene probleme, džeparti, šta sve drugo ne. I definitivno tražit ćemo od policijske uprave Mostar veći angažman i zajedničkim radom da spriječimo koliko je to moguće. Cilj je, kako kaže gradonačelnik, da Mostar bude lijep turistički grad, da turistima pruži lijepu šetališnu zonu, ali isto tako i da građanima Mostara, odnosno stanarima ove ulice, omogući nesmetani, siguran život.